upiše vitez roda moga u dalekoj zemlji okova, pa je šalje svojoj vjernoj ljubi od zidine grada bijeloga. Podatke naše osobne smo dali, poslali smo sve to. U čemu je problem? I tu da je živio posla, će to moći napraviti za 14 sati. Iz članka 51 zakona o policijskim poslovima i ovlastima, zbog učestaloga kršenja mjera svake godine za ovu, ne možete ući u Knin. Ne daj već zato što svoje volim, volim najviše. A ko je Knin oslobađa? Ko je ušao ovdje? Moje najdraže sude mi, dušmani moja ljube, ali ne znaju da je istina voda duboka. Djeco mila, bite grane moje, poslušajte što vam govori. Lijepo me ljubi i ne čuva svoje, Božjeg lica neće vidjeti.